ipak ništa od povjerenstva, bar HDZ to ne želi podržati, koji zemljamo koji smo čuli. Kaže da ste, i premijer kaže da ste preširoko postavili. Da smo postavili uže, onda bi bilo da ne može zato što je preusko. Dakle, ova cijela rasprava koja je prvenstveno politička svodi se samo na jedno pitanje. Želimo li obračun s korupcijom ili još plastičnije što krije neznajući Andrej? Dakle, to je jedino pitanje koje se ovdje postavlja. Očito je da nešto kriju, da su u strahu. I sad bi trebalo, znači, bilo je s ovih dana sve, sav fokus je bio usmjeren na predsjednika. Ja mislim da bi se sada trebao taj fokus barem podijeliti na predsjednika vlade i predsjednika države i da odgovori na pitanje zašto ne želi istražno povjerenstvo. Poslao je jučer poruku da mi sve ovo možemo raspraviti na odborima. Podsjetit ću vas, odbor za pravosuđe, odbor na kojem je bivši glavni državni odvjetnik zatajio da je član neke paramasonske ložice. Jedino tijelo u Saboru pred kojim možete nastradati ako dajete lažni iskaz i istražno povjerenstvo koje ima najveće moguće ovlasti, koje je predviđeno u svim parlamentarnim demokracijama i postoji svugdje, nema nikakve veze sa oznom i bivšim sustavom. Dakle, malo provjerite pa ćete vidjeti da svugdje u svakom parlamentarne demokracije to postoji, a zašto oni to ne daju, to treba pitati njih. Poručuju isto tako da možemo raspraviti to pred Nacionalnim vijećem za suzbijanje korupcije. To je tijelo koje u ovom trenutku uopće nije konstituirano. Kako će se razvijati ova situacija? Znači, prvo čekamo da malo detaljnije, vladajući su rekli da je ovo na prvu njihov odgovor, pa evo čekamo i da to pročitaju detaljno. Mi smo to ozbiljno napisali, mislim da je jako dobro napisano i jedini razlog zbog kojeg na ovakav način nastupaju je da nemaju što predbaciti. Onda kažu da je to preširoko, da ne znam, uzimamo sebi prevelike ovlasti. Oni su ti koji će imati većinu.